Poštovani gledatelji, dobar večer. Evo nas nakon izbora u novom danu. Stvarno je sunčan dan. Izbori su gotovi. Sva nastojanja koja smo nastojali u ovoj emisiji sugerirati, pokazati, iskazati, pokazala su se točnima. Pokazalo se točnim da sve one male stranke koje su išle, govorimo o strankama na desnici, samostalno po Dontovoj metodi su darovale glasove HDZ-u. Međutim, birači su prepoznali bit priče, Domovinski pokret je dobio velikih 14 glasova. Nije moguće formirati ni najmaštovitiju jednu vladu, niti onu koja je realna i koja je na stolu, drugu vladu bez Domovinskog pokreta, i čini mi se da je to sjajan uspjeh i da se pokazala u prvom redu zrelost birača. Nakon sinoćnih rezultata i nakon svih detalja koji su izašli van, vrijeme je za sabiranje dojmova, da tako kažem. Pa evo, za početak, doktore Hebrang, što je vama ostalo u prvom planu od mora podataka kojima smo sad zasuti? Pa od mora podataka prvo bih istaknuo da su Hrvati se malo osvijestili, jer ih je izašlo 10% više nego u prijašnjim izborima, a Hrvati su uvijek u kriznim situacijama pokazivali da su itekako svjesni koliko država ovisi o samim svojim stanovnicima. Dakle, pokazali su dvije krupne stvari. Prva, pokazali su Zoranu Milanoviću da se sa psovkama, agresivnim načinom, kršenjem Ustava i drugim besprizornim postupcima ne može u Hrvatskoj puno napraviti. I ovo je njegov totalni poraz. Drugo, jednako važno su pokazali da u HDZ-u postoje zdrave snage koje itekako mogu preuzeti stranku i državu, ali pod uvjetom da koaliraju sa najvećim i najugodnijim pobjednikom izbora, to je Domovinski pokret. O čemu govorim? Govorim o tome da je u HDZ-u Andrej Plenković dobio 5000 glasova manje od gospodina Anušića. To se nikad nije dogodilo, da predsjednik stranke dobije toliko glasova manje, i to je naravno situacija u kojoj predsjednik stranke treba podnijeti odmah ostavku i u dogovoru sa članovima predsjedništva nastaviti pregovore sa drugim kandidatom. Za mene je to u ovom slučaju gospodin Anušić. U tom slučaju otpadaju i brojni prigovori Domovinskog pokreta u smjeru Plenkovića, jer on ih je najviše vređao, i postavlja se mogućnost koalicije HDZ-a i Domovinskog pokreta. Ako bi Domovinski pokret, svjestan što znači ovi izbori i koliko je dobio u ruke sudbinu Hrvatske države, prihvatio takvu kombinaciju s HDZ-om, to bi bilo dugoročno rješenje za Hrvatsku, a ujedno bi birači pokazali da između dva ekstrema ipak postoji jedan srednji put koji Hrvatsku može voditi k cilju. Zašto je Plenković izgubio 5000 glasova u odnosu na gospodina Anušića? Jel se to ikada dogodilo u HDZ-u? Ne, nikada. Ja ga pamtim od 90. godine. Naravno da je predsjednik stranke taj koji, ako vodi politiku koju narod prihvaća, uvijek dobiva najveći broj glasova. Zašto je to za mene veliki poraz Andreja Plenkovića, tih 5000 glasova minusa? Zato što je napravio čitav niz velikih pogrešaka. Trebalo bi 3 sata sad da se to nabroji, nećemo ići na to. Ja bih samo rekao što mu nije išlo u prilog u ovih posljednjih, ajde da kažem, nekoliko dana ili tjedana pred same izbore. To je prije svega to što smo dočekali rezultate te njegove proevropske politike u ekonomskom smislu. Pa evo, u zadnja 3 mjeseca i po Eurostatu smo država sa najvećom stopom inflacije u Europskoj uniji, 4,1%. I najveći pad industrijske proizvodnje. I najveće poskupljenje cijena u cijelom okružju Europske unije od preko 4% u godinu dana, siječanj. Dakle, time padaju u vodu sve one puste retorike kako nam je raslo GDP, sve nam je raslo, a ne bi padala kupovna moć. To ljudi osjete i to ljudi kažnjavaju. Drugo što je značajno pogriješio, to je što je potisnuo, zahvaljujući koaliciji s Miloradom Pupovcom, pitanje branitelja. U ovoj kombinaciji koju sam ja sad spomenuo, dakle, koalicija HDZ-a i Domovinskog pokreta, ali sa premijerom gospodinom Anušićem, dogodila bi se prva hrvatska vlada koju vodi branitelj. A to vam odmah jamči uspjeh. Gospodin Anušić je čovjek
koji je pokazao svoje srce i svoj um za Hrvatsku. Srce kada je dva put kao ranjenik bježao iz bolnice na prvu crtu bojišnice. A s druge strane imamo gospodina Plenkovića sa njegovom anemijom. Ta anemija je onemogućila da sudjeluje u ratu, ali mu nije onemogućila 8 godina da bude predsjednik vlade. Pa to je malo veći stres za anemičara od sudjelovanja u ratu. Znači, sve bi stvari sjele na svoje mjesto i mislim da bi hrvatski birači s tim dobili dvije velike pobjede. Drugo, da jedna umjerena desnica vodi Hrvatsku, što je danas pojava u svim zemljama Europe. Zašto? Zato jer jedino desnica u kriznim trenucima može braniti svoju zemlju. A krizni trenuci su više nego evidentni, da ne govorim o Putinovoj agresiji koja nam je tu pred vratima, da ne govorim o 70.000 ilegalnih migranata godišnje kroz Hrvatsku, da ne govorim o ovim ekonomskim parametrima o kojima sam govorio. Znači, mislim da bi u tom slučaju ovi izbori bili veliki i nakon 90. godine najveći izborni uspjeh Hrvata. Kolega Marijančić, Hrvatski tjednik sprema veliku analizu. Vidio sam i na društvenim mrežama, već ste dali prve ocjene izbora. Ajmo sad, i htio bih čuti vas i kasnije kolegu Dujanovića, dakle, kao prvi dojam, ono što je najvažnije, pa ćemo kasnije segmentirano analizirati segment po segment. Što je, evo, čuli ste profesora Hebranga, njemu je u prvom planu činjenica da Janoš je dobio 5000 glasova više od Plenkovića, što se nije nikad dogodilo u HDZ-u. Što bi vi istaknuli kao prvu stvar? To što je istaknuo dr. Hebrang je svakako bitna činjenica i može imati određene odnose u HDZ-u. Mislim da je sada neupitan i do sad bio zamjenik predsjednika HDZ-a, mislim sa svojim autoritetom koji nosi. Sad je još i veći. Sad je... Režiju, molit ću malo jači ton. Režija, molit ću ton malo jači. Dakle, sad je na neki način superioran Plenkoviću u HDZ-u i kad bi postojala kod Plenkovića neka primisao o marginalizaciji, Anušića to više neće ići. Definitivno preuzima ulogu čovjeka broj 1 u HDZ-u, čini mi se, s ovim rezultatom. Gospodin Anušić je i na prošlim izborima spasio HDZ-u debakla, učinio je to i sada i to je, dakle, vrlo značajna činjenica. Ono što sam ja zapazio kao bitne činjenice nakon objave definitivnih rezultata je sljedeće. Dakle, Hrvatska nije postala crvena kao što je zlokobno nagovještavao bivši predsjednik Ivo Josipović nakon nekakvih izbora prije 10 godina, čini mi se, da je Hrvatska postala ili da će postati crvena. Hrvatska je definitivno odbila postati crvena na ovim izborima, jer kad vi zbrojite rezultate HDZ-a, Domovinskog pokreta, Mosta i još neke, gotovo da dobijete 2/3 glasova, oko 90, dakle, a to je ono što smo imali i početkom 90-ih. Dakle, Hrvatska je dvotrećinski konzervativno nacionalna, domoljubno orijentirana nacija i to nitko, čini mi se, i to je dobro, ne može promijeniti. Druga je stvar što postoje disharmonični odnosi među tim čimbenicima koje sam naveo, dakle, između HDZ-a, Mosta, Domovinskog pokreta i što nemate slogi. I sljedeće, sad je to je sad već pomalo prolaz. Ključno pitanje za Hrvatsku je sada ko će obnašati vlast. Kako će se rezultati reflektirati na konstituciju same izvršne vlasti? Hoće li uopće doći do nje? Dakle, po mom mišljenju u igri su samo dvije opcije. Ili će HDZ sklopiti koaliciju s Domovinskim pokretom, pod uvjetom da to želi i Domovinski pokret, ako se dogovore, naravno. A druga mogućnost je da se ide na ponavljanje izbora. Ne postoji, koliko vidim, ne postoji mogućnost koalicije koju bi rado Plenković htio sa nekim drugim političkim, nekom drugom političkom strankom, bilo na konzervativnom dijelu, bilo na ljevici. Ja sam mislio prije, a i sad mislim da bi
predsjednik HDZ-a Plenković rado išao u koaliciju, dakle, s manjinama i s platformom Možemo. Mislim da postoji neka potencijalna mogućnost i sa strane Možemo da se ide u tu koaliciju, ali samo teoretski. Slijede evropski izbori. Nijedna, po mom dubokom uvjerenju, nijedna stranka na ljevici neće se željeti kompromitirati sada sa pregovorima i sa suradnjom s HDZ-om i tako uništiti šanse za evropske izbore, a onda i za predsjedničke. Dakle, Plenković je ovim izborima, i to je nova činjenica, doveden pred zid. On ima 61 saborski mandat bez 8 mandata nacionalnih manjina koje već po navici pripajamo njemu. Dakle, on ne može bez Domovinskog pokreta formirati većinu. E sad, hoće li uvjeti Domovinskog pokreta su poznati, koliko smo mogli pratiti. Dva su bila ključna. Jedan je da nikada neće u koaliciju u kojoj bi bio i SDSS. I drugi bi bio da nije toliko oštro postavljen, mislim, barem ne od cijelog Domovinskog pokreta, da uvjet je da u koaliciji ne vodi HDZ, da HDZ ne bude na čelu s Plenkovićem. Premda će se teško odreći ovog prvog uvjeta, mislim da Plenković to će ipak na kraju učiniti ako dođe do pregovora, ovog drugog nikada neće, naravno, što je čak i obično s njegove točke gledišta. Tako da je vrlo zagonetno i teško odgovoriti na pitanje kako će se sve to razvijati. Ali, ja sam napisao uvodnik jer sam cijelu noć radio, dakle, čekajući rezultate, i Hrvatski tjednik izlazi zbog objave rezultata dan poslije, ne četvrtkom, ne danas, nego sutra. I na naslovnici je naslov poraženi relativni pobjednik. Dakle, sa slikom Plenkovića. Ja sam u uvodniku nagovijestio mogućnost suradnje ili koalicije Domovinskog pokreta s HDZ-om, čak i iz uvjet da se pređe, dakle, preko toga da Plenković bude HDZ, ali naravno iz uvjeta SDSS-a ne bude više u koaliciji. Ali u tom slučaju, dakle, ako Plenković bude mandatar i Domovinski pokret pristane na tu uspostavu takve suradnje, u tom slučaju, po mom mišljenju, Domovinski pokret mora inzistirati, mora dobiti one resore u vladi u kojima će bitno utjecati na provedbu svoje stranačke politike, a to će onda značiti definitivno i odstupanje HDZ-a od svoje politike, da neki način poraz, i mislim da će tada biti načet kult Andreja Plenkovića prvi put u 8 godina. Da, ja mislim, samo jednu rečenicu, ja mislim, potpuno se slažem, ja mislim da je ovo velika pobjeda domoljubne Hrvatske i odlično ste analizirali, pokazalo se, i to je možda najvažnija poruka ovoga, da su se Hrvati pokazali domoljubniji nego li smo se bojali da eventualno nisu. Kad se zbroje glasovi HDZ-a, DP-a i MOST-a, onda se vidi da je Hrvatska u većini jedna demokršćanska zapravo opcija. Međutim, ovdje kad govorimo o mogućoj koaliciji, treba uzeti u obzir da su ovi izbori i rezultati osobni debakl Andreja Plenkovića. Dakle, njemu sad u Sabor dolazi, njemu sad u vladu dolaze ljudi poput Penave, za kojeg je govorio da svaka baba može biti gradonačelnik Vukovara. Dolazi jedan Šipić kojeg je izbacio praktički zbog Istanbulske van. Dakle, to je jedan potpuni debakl, odnosno publika mu je, birači su mu pokazali da sve ono i sav onaj način na koji se on odnosio prema određenim vrijednostima, ljudima, a onda i vrijednostima, birači zapravo ne žele. Kao što se pokazalo da je Anušić zapravo pravi lider HDZ-a. Ovo je nevjerojatno stvar, to se još nije nigdje nikad dogodilo da neko dobije 5000 preferencijalnih, dakle, krajnje osobnih glasova više od predsjednika stranke. Sve to govori da je taj osobni smjer politike koju Andrej Plenković osobno daje HDZ-u nešto što uopće ne korespondira s terenom. Zar ne?
Dakle, ja se slažem, ne u cijelosti, ne mislim da je to potpuni debakl Andreja Plenkovića, ali mislim da jest debakl, zato što sam uvjeren da je on zaslužio daleko teži poraz, mogu što da je doživijući noć. Znate, to jest poraz i to se vidjelo u njegovom govoru. To nije bilo nikakav euforični govor u izbornoj noći, kao što su neki pokušali prikazati. Nije bilo nikakve euforije ni na njegovom licu, ni na licima njegovih stranačkih poltrona kojima je bio okružen. Znate, svjesni su bili da je ovaj put da su dovedeni, da više nema apsolutne HDZ-ove vlasti. On je do sad imao de facto praktično apsolutnu vlast, bez obzira što je bio u koaliciji sa nekoliko onih stranaka koje su imali jedan ili s manjincima, ali oni ni na čemu nisu inzistirali, nije morao njima ništa specijalno, nikakve koncesije u smislu mjesta u vladi davati, osim onih radnih mjesta po državnim institucijama i drugih povlastica. Sada više nema te pozicije, jednostavno, dakle, on mora dijeliti vlast po prvi put nakon 8 godina i to mora se, odreći takvog dijela vlasti koji će značiti da mora odstupiti od svoje dosadašnje politike zbog koje je napokon i doživio sinoćnje. Da, u tom smislu sam mislio da je, nije debakl što je on dobio 5 mandata manje. Debakl je to što sve one vrijednosti koje zagovara Domovinski pokret, od kojih on bježi kao vrag od tamjana, zbog kojih izbacuje ljude iz stranke, sada mu se vraćaju kroz prozor natrag i sad s njima mora dijeliti vlast, a onda i dijeliti te vrijednosti. U tom smislu... Ja da sam na njegovom mjestu, ja bi to doživio zaista vlastitim porazom i možda čak bi i ponudio i ostavku na mjestu. Dakle, to je poraz ne samo formalno, onako, znate, dobili ste 5 manje, nego vi ste izgubili na svojim, na čitavoj političkoj, vaša politička filozofija koju gradite 8 godina je doživjela poraz. Tako je. To je pravi zaključak. Kolega Dijanović, što bi vi istaknuli kao vaše prve dojmove? Evo da čujem vas, pa ćemo onda segmentirano po segmentima koje su izbori donijeli. Prvo, naravno, što je sve iznenadilo je velika izlaznost. Rekao bih da je tu dosta ljudi koji žele promjene izašao na izbore, no izašao je prema zakonu akcije i reakcije i velik broj onih koji ne žele promjene, odnosno koji žele očuvanje postojećeg stanja, tako da kumulativno je to dovelo do jedne veće izlaznosti. Mnogi su vjerojatno strahovali hoće li to zacrveniti Hrvatsku, jer neki očito smatraju da je ipak Hrvatska možda većinski lijevo, ali sad se pokazalo jedno za svakda da nije, da je jednostavno nacionalno-suverenističke snage su daleko brojnije u Hrvatskoj i da je pameti Hrvatska bi sasvim drugačije izgledala. No, to je već neka druga priča. HDZ, dakle, je relativni pobjednik izbora, međutim sa 5 manje mandata i sa konfiguracijom kakva je nastala, jer to je najbitnije, jer nekad sa i više ili manje mandata mogu biti posve drugačije relacije. Oni sigurno ne mogu biti zadovoljni rezultatima izbora. Ono jučer nije bio pobjednički govor Plenkovića, to se vrlo jasno vidjelo i njemu u svakom slučaju nije drago što će morati očito razgovarati sa Domovinskim pokretom. A vjerojatno mu nije ni drago što je recimo autorica programa HDZ-a, gospođa Obolin, dobila manje glasova od Ave Karabatić. Znači, to je jednako kao recimo Milić kojeg on preferirao, dakle njegovi ti istaknuti kandidati nisu baš dobro prošli, a vidimo kako je Janušić prošao. SDP je po meni definitivno najveći gubitnik izbora. Početno se činilo da im je Milanović udahnuo nešto kisika, na kraju se pokazalo da od toga nema ništa. Možda su dobili nekoliko mandata više zbog Milanovićeve intervencije, ni to nije sigurno. Vidimo da je praktički ljevica očena, da sad čak Grbin i Benčić pozivaju na Domovinski pokret da podrže neku vladu i sabora, znači to su jedni očajnički potezi, dakle ljevica je potučena do nogu na ovim izborima. Most je ostvario određeni broj mandata više, vidimo da i možemo skoro poduplao broj mandata, što je jedna politička patologija, ali o tome ću vjerojatno pričati u nekim kasnim analizama. Ono što bih rekao da je Domovinski pokret očito kingmaker ovih izbora i da bez njih jednostavno neće biti moguće sastaviti vlast. Plenković će vjerojatno pokušati sastaviti neku Frankenstein kombinaciju,
No, nisam siguran da ove stranke, recimo IDS, Fokus ili Platforma Sjever budu htjela ići s njime, jer to su stranke koje su dosta jake na lokalnim razinama, a nas očekuju ne samo europarlamentarni, što je rekao kolega Marijančić, nego za godinu dana i lokalni izbori, i mislim da bi se oni suradnjom sa HDZ-om zapravo pucali u vlastitu nogu. Tako da zapravo, ako svi ovi ostanu... Isto vrijedi i za Možemo, ali i za IDS, zar ne? U kontekstu lokalnih izbora. Da, IDS je lokalna stranka, da na kraju vidimo da ipak imao samo dva mandata, ne tri, dakle, naravno i Možemo je lokalna priča, tako da mislim da od toga nema ništa, tako da se zapravo kao jedini logičan izbor nameće eventualno suradnja sa DP-om, a sad Plenković je svojedobno obećao da nikada oni neće doći na vlast, da onda on je to jeli, jamčio. E sad ću vidjeti koliko bude bilo dosljednosti na svim tim stranama, jel? Da, ništa, idemo na prvi blok reklama, a onda se vraćamo prvoj analizi drugih situacija na desnici od gospođe Karoline Vidović-Krišto, Glasnovića, HSP-a, bila i svih onih koji su slučajno ili namjerno, svjesno ili nesvjesno zapravo pomogli HDZ-u, jer sve ispod 5% glasova po Dontu ide prvom, a to je u 9 izbornih jedinica HDZ. Reklame i evo nas natrag. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava. Iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžba je na telefon 099 3996 011. Evo nas natrag. Dakle, analiza onoga što se dogodilo na desnici zapravo bi trebala biti sveobuhvatna. Osim velikog uspjeha Domovinskog pokreta, uistinu velikog, 14 mandata, ranije je bilo 16 u veliku pompu sa Miroslavom Škorom, dakle to je neznatan gubitak od dva mandata. Stranka se spasila, očvrsnila i zapravo je neka vrst moralnog pobjednika na ovim izborima. Međutim, na desnici se drugdje dogodio potop. Dogodio se relativno dobar rezultat Mosta, jedan mandat više nego li prije 4 godine. I sad se opet sjećam i onih Penavinih i Radićevih matematika. Da su išli zajedno, mogli su biti ozbiljna snaga koja bi diktirala uvjete i mogli su zapravo pretopiti se u novi moderni, da tako kažem, HDZ. Ali tu nema pomoći, provincija radi svoje, tako da od te sinergije nema ništa. U Sabor ulazi bračni par Raspudić. Drele nije ušao, par sto glasova mu je falilo. Đakić je prošao, kao i Marin Miletić. Pavletić je prošao, ali ne i Kajkić, ni Sačić, ako sam dobro to sve skupa pratio. U 9. izbornoj jedinici bez Kalemete prvi put HDZ, iako je održao on govor. Tu je HDZ ipak izgubio jedan mandat. SDP i Puljak su išli zajedno. Mislim da su u Splitu, kad se gleda samo grad,
ipak dobili nešto manje, ako sam dobro gledao. Uglavnom, desnica je u svim drugim segmentima podbacila. Karolina Vidović Krišto, koja je imala upravo nevjerojatnu opciju da će sama dobiti 76 mandata, kao što smo i govorili biranim riječima, nije ušla ni u Sabor. Ali je dobila, mislim, par tisuća glasova i napravila kaos u prvoj izbornoj, gdje opet nije DP uspio ovoga napraviti više, jer se nije išlo zajedno. Nije prošao Glasnović, ništa nije napravilo bilo, kao ni HSP. Sve se to pokazalo, zapravo, kao nije prošao Prkačin. Sve je to završilo u torbi HDZ-a. Stara boljka desnice. Nažalost, na toj desnoj političkoj sceni ima manje onih koji gledaju cjelinu kao što to gleda ljevica, jer u politici se uvijek potrebno najprije odreći svojih osobnih ambicija i svojih osobnih dobitaka. Ako se s tim ide u politiku, onda je to kratkoga daha. Karolina Vidović Krišto izlazila sa apsolutno predivnim tematikama, uvijek detaljno je obrazloženim, ušla, da. Obrazložena, detaljno je ušla u svaki problem, pronalazila zakonske prekršaje, regulative, preporuke kako to riješiti. Ali sama susret svemira, ako ne možeš komunicirati sa jednom grupom u politici, onda si osuđen odmah na propast. Jedna socijalna inteligencija u komunikaciji mora privlačiti druge, a ne odbijati od pojedinca. Pogotovo kad je taj pojedinac kvalitetan. To je onda veliki gubitak i šteta je. Meni je posebno žao i za gospodina Dretara, jer bio je izvanredan u svojim govorima i u svojim nastupima. Eto, politika često puta eliminira i kvalitetne. Žao mi je za Željka Sačića, koji je isto tako bio izvanredan u svojim nastupima. Varco glasova je Hasanbegoviću nedostajalo? Je. Je, isto tako. Dakle, to je sve igra u kojoj kad imate previše igrača na toj jednoj, a ovo je bila desna scena, onda neki moraju otpasti, izgubiti i koji ne zaslužuju to. Naravno da svi zajedno prave protivničkoj strani veliku uslugu ili suparničkoj strani jer im poklanjaju Dontove glasove. Tako da ja to nikad nisam razumio, ali sam to navikao od prvog dana kad je Tuđman počeo sastavljati svoju vladu 90. da su sve do tada najveći hrvatski lideri odbijali suradnju s njim. Tu je jedna velika doza taštine koja, nažalost, u hrvatskoj desnici je posebno istaknuta. No, sve u svemu, ta desnica je, zahvaljujući izvanrednim rezultatima u nekih HDZ-ovaca, je uspjela održati na visokoj razini i dokazati, što kaže gospodin Marijačić, da hrvatski narod nije potonuo u crvenilo. Pa mi smo svi već počeli sumnjati u taj naš narod. Da, točno. Evo, ja osobno moram priznati. Ali sad smo vidjeli da ipak to hrvatsko srce bije. Zašto hrvatsko srce? Zato jer je danas više nego ikada važno čuvati svoj suverenizam, svoj suverenitet, koji je napadan sa svih strana, i vojno, i ekonomski, i intelektualno, i kulturno. Dakle, ako sad ne održimo taj suverenitet, neće nas biti. Neće nas ni fizički biti za par desetljeća, ako se ne opametimo i ne krenemo u putem koji može zacrtati jedan Domovinski pokret, jedan HDZ, ako samo malo korigira svoje stavove. Što se tiče Plenkovića, moram reći još par riječi. Naravno da predsjednik stranke koji je izgubio 5 mandata, koji je izgubio od svog kolege 5000 glasova razlike, naravno da on mora izvući iz toga poučak. Ali ne treba sad reći Plenković nije ništa napravio. U 4 godine bilo je puno dobrih stvari. Ne, bez daljnjega. Treba biti objektivan. I treba biti objektivan i njemu je u budućnosti to, ja kad bi vidio po svojim željama, naravno, ja sam zrnce u Sahari, ja bi ga vidio u Brislu. Tamo može puno toga napraviti za Hrvatsku. A ovdje bi trebalo suverenistima prepustiti da se bore sa drugim suverenistima u Europskoj uniji. A u Europskoj uniji je puno i svi su gotovo suverenisti, osim te jadne naše male Hrvatske koja samu sebe traži. Znači, treba se zahvaliti njemu na onom što je sad učinio, zamoliti ga da ide na položaj gdje će i dalje moći za Hrvatsku dosta raditi, zahvaliti mu svemu, ali pustiti ove koji su, pa ja bih rekao, više prilagođeni uvjetima koji vladaju danas u svijetu. Da, ovo je povijesna prilika za velike promjene. Za slučaj dogovora temeljitog, poštenog između HDZ-a i DP-a, a to su dvije stranke koje prirodno zajedno surađuju,
Sad problem je lidera, u konkretnom slučaju Plenkovića. Dakle, za slučaj pregovora Anušića i Penave ili i Marija Radića, ti pregovori se mogu, odnosno taj dogovor se može implementirati i iduće godine na lokalnim izborima, koji su silno važni, koji držu, u kojem možemo držati grad Zagreb, da ne nabrajam dalje. Dakle, povijesna vremena dolaze i povijesni pregovor. Apsolutno. I mogli bi se ispraviti brojne negativnosti koje su se nataložile proteklih godina, što krivicom Plenkovića, što objektivnih okolnosti, a ja bih najviše rekao njegovih suradnika koji se uopće nisu usuđivali njemu prijedloge davati. Ja ću opet spomenuti samo jedan primjer, a to je umiranje naših branitelja kojih umire 17 svakoga dana u dobi ranijoj od umiranja. Pa evo sad se obraćam i gospodinu Đakiću, ako do njega dođe i ovaj glas zbog cenzure koja... Da, koji je ušao, ne? Koji je ušao u Sabor, on bi bio idealan da prihvati promjenu tih sistematskih pregleda na temelju struke i zakona i omogući hrvatskim braniteljima da žive onoliko koliko žive i drugi ljudi koji nisu pod takvim stresom. Dakle, puno stvari bi se moglo popraviti. Neću govoriti o rodnoj ideologiji, da ne nabrajam nekontrolirane ili ilegalne migrante. Puno toga bi se dalo korigirati ili barem ublažiti ili barem popraviti. To bi Hrvatsku činilo sretnijom. A ne može se na kraju reći, jer nije na kraju, i gospodarski razvoj Hrvatske, koja stagnira, mi smo i dalje treći odozdo po kupovnoj moći, a po tom famoznom povećanju naših prihoda smo pali za 4 mjesta u Plenkovićevim mandatima. Njemu su to vjerojatno drukčije prikazali njegovi suradnici da mu se dodvore. Ali ako hoće objektivno, ima Eurostat, tu nema politike i nema muljanja. To je zaista dokumentacija. Kad bi se i to popravilo, a u Domovinskom pokretu ima izvanrednih gospodarstvenika, ima ljudi koji razumiju selo i poljoprivredu, pa Hrvatska bi mogla doista velikim koracima zakoračiti. Apsolutno, apsolutno. Kolega Marijačić, kako vi gledate na rezultate preostalih stranaka na desnici? Karolina Vidović-Krišto, koja je strašno puno obećavala, sama je u jednom trenutku rekla da misli da sama može promijeniti u cijelosti Hrvatsku, kao što smo i mi govorili u ovoj emisiji. Čak smo bili optimistični, pa smo govorili da će preći prag, iako su sve analize pokazivale da više od 3% neće dobiti. Ona je zvijezda dijaspore, to se vidi po svemu. Nije uspjela ući u Sabor i što je najgore, i njezini su glasovi, kao i glasovi HSP-a, kao i glasovi Glasnovića iz Skeje. Sve smo to govorili u ovim emisijama, ne idite sami, pomoći ćete HDZ-u, odmoći ćete svoje stranci i cijeloj opciji. Nije gospođa Karolina Vidović-Krišto zvijezda koja je obećavala, ona je samo bila umišljena da ona može napraviti taj nekakav povijesni preokret i rezultat na hrvatskoj političkoj sceni. Dakle, ja stvarno mislim da ona ima mjesta, da bi ona mogla imati mjesto u sazivu Hrvatskog sabora po onome što je radila i da treba takav zastupnik. Međutim, ona je, nažalost, žrtva vlastitih ambicija. Preveliki ego je pojeo njezin smisao za racionalnost. Znate, od početka mi smo je pitali kroz intervjue, spominjali mogućnost koaliranja na desnici, ona je a priori odbacivala, već u samom startu. Dakle, ali ni ona, ni svi oni koji su odbacivali tu mogućnost nisu nudili rješenje. Šta je onda rješenje ako nećete zajedno? Samostalno ići, dakle, da će dobiti sama 76, pa to je bilo smiješno, dakle, i slušati, a tamo govorite da i etablirane stranke mogu tako nešto napraviti, pa vidimo na kraju krajeva šta se događa i kakvi su rezultati. I ona je dobila odgovor na te svoje ambicije kakav je dobila i mislim da je to čak i kraj njezine političke karijere. Ne vidim jednostavno kako bi se ona mogla dalje angažirati. Ona je osnovala doduše vlastitu političku stranku vrlo i po imenu, dakle, vrlo neatraktivnog imena koje zapravo
ništa, ne dojmljuje se na prvi pogled i po tome se vidi zapravo da je to jedan politički diletantizam po imenu odlučnosti, pravilnost, to tako izlizani nekakvi pojmovi u imenu stranke, to zaista ništa ne znači. Ali osnovala je stranku, ali ni jedan ogranak. Mislim, koliko sam informiran, dobila je donacije iz inozemstva za ovu predizbornu kampanju, nešto je i radila, vidio sam, ali tu nije bilo nade, znate, za nekakav uspjeh. Ja je nisam vidio od početka, upravo zbog njezina, a prirodnog mijenja da bilo tim, dakle, svi su po njezinim riječima, po njezinom mišljenju, svi su bili, svi ostali su osim nje bili ekspoziture podvojene od strane HDZ-a, kako je ona to doživljava. A onda sam čuo i od drugih da je zapravo ona to što, zašto optužuje druge. Pa tako, dakle, ko se može više snaći u kolopletu tih međusobnih optužbi. To je što se tiče nje. Isto to se može reći i za neke druge, za pravaraše, recimo. 4 godine nigdje ih nema. Nema ih nigdje ni u kakvim akcijama prosvjedni. Znate, bili su ovdje i one komunističke manifestacije paljenje krijesova u Savu. Bilo je, svake godine su u Kumrovcu. Onda različite druge provokacije. Nažalost, pravaši nisu reagirali nikada. Čak nikad je nikom pozdrav vrijeđan za dom spremno. Oni su pristali u dogovoru s ministrom Medvedom da se makne spomenik 11-orici poginulih Kosovaca u Jasenovcu. E, to je, kad se to dogodilo, onda sam zapravo shvatio da nema od te opcije, da se ne može ništa bitno očekivati. I 4 godine nigdje ih nije bilo i sad su se javili 3 mjeseca da će oni nešto se natjecati. Natjecali su se i dobili su odgovarajući rezultat. Žao mi je, ali to je tako. Kako šta su sijali, to su i požnjeli. Dalje, bilo je još nekih tu opcija. Glasnović i Skejo, recimo, govorilo se, permanentno se govorilo, DP je bio u pregovorima mjesecima sa Glasnovićem, sve je bilo dogovoreno, odjedanput je stvar pukla, svi su crtali da ne mogu sami napraviti ništa i da će tako pomoć HDZ-u. Jedan takmac, jedan politički takmac, dakle, koji uopće nije iz desnice, on je meni priznao 3 dana pred kraj izbora, kaže, znaš šta, prijatelju, ovdje je sve se radi da se onemogući Domovinski pokret da stekne dvoznamenkasti broj mandata. Svi su angažirani. Jedni iz ideoloških razloga, drugi iz nekakvih lukrativnih. Dakle, uključujući i mene, tako mi je rekao. Ali ne mogu naravno reći ko je taj. Ali nekako dođete na tu ideju, znate, kad ste sve vidjeli koliko su bili motivirani i ne samo na ljevici, dakle, iz ideološke razloga, nego i na desnici, da više su ratovali protiv Domovinskog pokreta neki nego protiv HDZ-a. A to meni nije baš normalno, znate, jel? Dakle, raspad je, nije to samo na desnici, ljudski ego je takav, imate i na ljevici situaciju, socijaldemokrati koji su doživjeli, to je jedan najveći debat na izborima. Koji su se, dakle, SDP se rasporučio, polovica ih je otišla, osnovali su novu stranku socijaldemokrati, imali su i nekakvu kampanju, dakle, grade imidž i na kraju, dakle, 0 bodova, 0 mandata. Politika je takva i na to se uvijek mora računati. Ljudi imaju svoje ambicije, neki kontroliraju, neki ne kontroliraju, neki su spremni, neki imaju nešto više altruizma, to u sebi ima i smisla za opće dobro, neki manje, ali jednostavno je to tako i nikad nećete imati situaciju da će u interesu općeg dobra sad svi se ujediniti. Da. I na to treba računati. Nažalost, to je tako i to uvijek koristi onome koji je na vlasti, koji ima najviše. Da. Kolega Dijanović, jeste li vi očekivali bolje rezultate na desnici u ovom smislu riječi, kao Karolina Vidović-Krišto je barem retorički obećavala, međutim, nije prešla prag kao ni niz poznatih vedeta na desnici, da tako kažem. Da, mislim, mogu reći, nažalost, ja nisam očekivao da će nitko od njih proći prag. Eventualno sam mislio možda da bi Karolina Vidović-Krišto mogla u svojoj izbornoj jedinici se približiti pragu, ali vidimo da ni do toga nije došlo.
Ja sam upozoravao da će te opcije od 1 do 2%, da neće ući u sabor, ali da će jel poglodat glasove i oduzet mandate onim većim desnim opcijama. Ja znam pouzdano da su se nekima od tih opcija nudila prolazna mjesta, no oni su odbili, kako se kaže, svakome prema zaslugama. Recimo, tu se opet vraćamo na onu potencijalnu suradnju, recimo da je bio Most i Domovinski pokret. Dakle, oni su dobili, gledao sam u odnosu na prošle izbore, 50.000 više glasova kumulativno, ali samo jedan mandat više. Tu se evo, isto pokazuje što znači matematika. Dakle, Dont jednostavno preferira pobjednike i recimo HDZ-u je za ostvarenje jednog mandata potrebno puno manje glasova nego što je to DP-u ili Mostu. I vi ako ne idete zajedno, jednostavno taj broj raste, dakle, svima je u interesu da se ide zajedno, ali eto, očito da neki to žele. To je Mario Radić. Mario Radić je razderao jezik objašnjavajući Mostovcima da ako idu zajedno, da je to 7, 8, možda i 10 mandata više. Mislim, matematika je 2 i 2 su 4, ne može biti 5, ne? Dakle, ta upornost Mostovaca, taj prkos zapravo, koji je suicidalan, pokazao se i ovdje kao glupo zapravo. Pa dobro, oni su ostvarili 3 mandata više, dakle imaju ako se ne varam 11 mandata, njima je to očito ok, bit će u oporbi i to je to. Nažalost, mislim da je ta naša desna politička scena, što već govorim niz godina, je prepuna ljudi sa jednim pseudomesijanskim kompleksom, sa velikim egom i jednostavno nedostatkom one elementarne političke inteligencije. Dakle, u politici nema čistunstva niti nekakvog puritanizma. Mislim, to, politika je umijeće mogućeg ili možemo reći umijeće prijeko potrebnog u hrvatskom slučaju. I vi ako tu ignorirate matematiku i statistiku, to onda završi ovako da određene opcije uzmu 1%, a sigurno su oduzele jedno 5-6 mandata većim političkim opcijama. Znamo da 5-6 mandata gore-dolje dosta mijenja stvari. Nekad to može biti čak samo jedan mandat ili dva. Što se tiče stanja na desnici, ono što je sad očigledno da bez DP-a nema ništa. I da, složio bi se da se dosta radilo na tome da se njihov broj mandata smanji, pa ostalom, evo, meni je najbolji indikator kad vidim šta piše Telegram i koga je ta ekipa napadala. Dakle, kad tu vidite što se sve pisalo, onda vam jasno tko njima zapravo najviše smeta u slučaju da bi ušao u vlast. Ne, mediji su pokazali i u izbornoj noći patološku mržnju prema DP-u. To je bilo fantastično gledati. Dok raste broj mandata DP-u, oni stalno pišu o tome možemo ide naprijed dalje. Dakle, jedno prostačko navijanje koje s profesionalizmom i to elementarnim i to u izbornoj noći nema doista nikakve veze. Profesor Hebrang, evo prošlo je već koliko 12-15 sati od izbora. Dok mi razgovaramo, Zoran Milanović se nije oglasio. To je, dakle, ono što bi se moglo uzeti kao apsolutna debakl je debakl cijelog tog projekta Milanović u ovim izborima. Crvena Hrvatska nije uspjela. Nismo previše u ovim emisijama govorili o njemu i o tome, zato jer iz ove naše perspektive meni se Milanović činio kao ne tema. Osim toga, pamtimo njegov krvavi mandat i to u najdoslovnijem smislu reći, sad imam na umu Pajčića, ali i ne samo njega. Ne bi li Milanović zapravo, a on se poziva na uznesite vrijednosti, danas treba dati ostavku? Jer cijela priča njegova u kojem je okrenuo Hrvatsku na glavačke doživjela je potpuni fijasko. SDP je dobio jedan mandat više nego li prije 4 godine. Previše očekujete od Zorana Milanovića. Da, znam. Tko ga pozna? Tko je s njim surađivao? Ja sam u Saboru surađivao godinama. Tko je osjetio njegovu oštricu na svojim leđima, ja sam to osjetio kad smo otišli u opoziciju, taj će shvatiti da kod Zorana Milanovića nema logike zajedništva. Ima samo logike osobnog, isključivo osobnog uspjeha. I njega uopće sad ne zanima što je on izgubio. On već u pozadini svoje misli kalkulira gdje će zaskočiti u sljedećem koraku, bilo za sljedeći predsjednički mandat, bilo ne dodijeliti onome koji je zaslužio status mandatara. Dakle, on uvijek razmišlja destruktivno i negativno. Pa zato mi u ovim emisijama našim, evo već tjednima, njega zapravo puno nismo niti dirali, jer sam smatrao da on nikad nije bio nikakva opcija. Ma da, naravno. I zbog toga i nije bio ni ugroza za Hrvatsku, jer je bilo jasno da ga ljudi ne prihvaćaju. Međutim, ipak, kad gledate, on je dva puta izabran, jedan put za premijera, jedan puta za predsjednika države.
kad vidite da, je, da su njegovi istomišljenici vrlo agresivni pri izboru i izlasku na izbore, onda se mora uzeti s oprezom i budući njegovi koraci. Treba ih predvidjeti i osujetiti. On sada šuti jer je u šoku. Shvatio je da Hrvati nisu kokoši koje ćete satjerati u jedan kokošinjac i još ih dobro izlemati, nećete im dati ni jesti. Njegov mandat premijerski je najlošiji u povijesti svih hrvatskih vlada. Čak lošiji od onog Račanova, kad je, Račanovog mandata kad je rasprodano sve Hrvatsko, da nabrajamo Dine, pa nadalje. Njegov mandat je mandat pada gospodarstva. Njegov mandat je mandat porasta vanjskog duga i to značajnog porasta. Njegov mandat je mandat smanjenja prihoda i zaposlenika, a i mirovina. Dakle, sve što je učinio objektivno je negativno, ali ideološki obojen i on će uvijek imati jedan određen broj svojih pratitelja. No, ja o njemu ne bi trošio riječi, on je svojim izborima postao drugorazredna figura. Bitno je to da su Hrvati pokazali da znaju misliti svojom glavom. Nažalost, najčešće onda kad je gusto. Šteta da ne mogu i u normalnim situacijama, pa se ne bi ni doveli možda u takve situacije gdje je gusto. Ovaj put je zaista jako, jako gusto. Ja ću opet spomenuti nekoliko ključnih problema koji mogu teretiti Plenkovića. To je prije svega koalicija sa SDSS-om. Ništa nemam protiv Milorada Pupovca, da pače, pomogao sam mu u životu kad mu je možda bilo najteže jer sam bio u takvoj poziciji. I opet bi to ponovio. Ali Andrej Plenković ne pomaže pojedincu, on mora pomagati cijelom narodu. Nije on liječnik koji će pomoći svom bolesniku. On je čovjek na vrhu vlasti o kojem ovise milioni sudbina. I uzeti, bez obzira koju, nacionalnu manjinu da ti bude prevaga, to je apsolutno politički zločin. I zato osim njega u EU toga više nema. Ni u svijetu toga više nema. Manjine imaju svoj status u obrani svojih manjinskih nacionalnih vrednota. Dakle, od kulturnih, od jezičnih, od, ako hoćete, obrazovnih programa, od različitih nasljeđa i tako dalje. Ali da odlučuje o mom proračunu kao većinskog, člana većinskog naroda, o vojsci, o vanjskoj politici, o svemu, a on je tu svagdje podmetao klipove i kao vrhunski klip koji je podmetnut, to su te nesretne novosti. Kad čitate te novosti, onda možete vjerovati da ih je izdao neko ko toliko mrzi Hrvatsku da jači stupanj mržnje nije ni moguć. A da nikada jednu riječ o tome nije progovorio negativno, on, Plenković. Ne samo to, a istodobno je to plaćao. Da, da, da. Nijednu riječ nije prigovorio, ali da on podsvjesno razumije da radi jednu izrazito lošu stvar Hrvatskoj i Hrvatima, dokazuje ovaj predizborno ovo razdoblje. Nikada se nije sa Miloradom Pupovcom nigdje pojavio. Nije ga doveo nigdje, na nikakav skup, nigdje. Nije, naravno, ni u koaliciju išao s njim. Samo je najavio imat ćemo opet istu koaliciju, da mi ne bi sutra rekli prevario sam vas. Ali duboko svjestan šta radi hrvatskom narodu, duboko svjestan što preko njega ne radi prema Srbiji, koja je na vratima Europske unije, a mi smo ti koji možemo postaviti i moramo postaviti minimum barijera. Pa pobili su nam 7263 civila, pa napravili su nam štetu od 300 milijardi dolara, a mi se pravimo kao da smo mi krivi za taj rat. Dakle, mislim da je on svjestan što radi. Radi očito u interesu nekih izvan Hrvatske, a i u Hrvatskoj koji ga savjetuju. I sad je vrijeme da se i to korigira. U Domovinskom pokretu prema tom problemu imaju potpuno zdravi prohrvatski stav u interesu hrvatskog naroda. Da. Kolega Marijačić, kažem, dok razgovaramo, još se predsjednik Milanović nije oglasio. Dakle, on uporno šuti. Kao što ste i vi rekli, crvena Hrvatska nije pobjedila, Hrvatska se nije zacrvenila. Velika pobjeda domoljubne Hrvatske po meni. Kad zbrojite mandate HDZ-a, Mosta, DP-a i sad date još onu sinergiju po Dontu, došli bi gotovo do 2/3 glasova. To je prava slika zapravo Hrvatske za koju smo negdje znali da postoji, ali je nismo je vidjeli u Saboru u mandatima. Ogroman poraz lijeve opcije, iako je Možemo zabilježilo dobar rezultat, ali generalno
Cijela priča o Rijekama pravde je se pokazala kao pravi debakl, možda je tu najpametnije koristiti tu reč debakl. I visokomoralni Milanović koji ovoga se nije odvajao od moralnih procjena i ocjena, ne bi li onda trebao konzekventno ponuditi ostavku u ovom trenutku? Možete misliti koliko je, u koliko očajnoj situaciji su ljevičarske stranke, sada uključujući naravno i predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, kad su oni sinoć, dakle ja mislim još što čine, pozivaju Domovinski pokret na moguću na zajedništvo, dakle bez obzira na radikalne razlike međusobne. Dakle, sve u namjeri da pod svaku cijenu ostvare predizborno obećanje da će srušiti, smijeniti HDZ. Doživjeli su istinski debakl. Dakle, oni zovu Domovinski pokret. Kakva bi to bila suradnja političke stranke, Domovinski pokret, dakle stranke koja ima prepoznatljiv svoj identitet sa strankom Možemo, koja uklanja imena hrvatskih velikana s ulica zagrebačkih, a ostavlja imena dokazanih ubojica koljača hrvatskog naroda. Dakle, sad može li itko normalan, mislim, kad bi Domovinski pokret na to pristao, onda bi to bilo tako suicidalno da bi se mogao slobodno istog časa ugasiti. Mislim, naravno da to nije moguće i nije realno, ali oni idu, dakle, nemaju nikakva osjećaja za te nepremostive razlike, međusobno i oni zovu Domovinski pokret. Milanović i Ljevica su doživjeli debakl, dakle, on je, ne samo što su oni doživjeli težak izborni poraz, nego je on zapravo uništio, ja mislim, i na dulje vrijeme SDP i te strane i te ostale ljevičarske stranke. Zapravo on je marginalizirao, ali taj predsjednik SDP-a Peđu Grbina, s tim da je on sam pristao jer je valjda u jednom trenutku bio svjestan da je on preslabo ime za voditi izbornu kampanju i onda mu je dobro došlo jako, u navodnicima, ime Zorana Milanovića, koji će zapravo nadoknaditi njegove hendikepe. Pokazalo se zapravo da je to kontraproduktivno i da ništa nije doprinio, nego samo zapravo uništio tu ljevicu. I sad tek slijedi, nakon ovog debakla, rasulo među njima i daljne podjele. Ja mislim da Zoran Milanović se nije uglasio zato što je možda i po prvi put doveden u situaciju da ne može onako lakonski i nonšalantno odgovoriti kao što inače odgovara u svojim svakodnevnim političkim dvobojima s Plenkovićem i ostalim HDZ-ovcima. U jednom trenutku on je pomislio da je dovoljno pročitati 5 knjiga New Age filozofije da može biti predsjednik države. Predsjednik države je zapravo pokazalo se i svatko onaj tko misli i promatra aktualnog predsjednika Milanovića zapravo shvaća da je to vulgarizacija predsjedničke dužnosti na jedan drugi način nego što je vulgarizirao svojedobno Mesić, ali ne manja vulgarizacija, i da je to zapravo, ako je nešto dobro, onda je možda da nema prevelike ovlasti, da smo ipak u tom parlamentarnom političkom sustavu, inače bilo bi zlo da ima prevelike ovlasti da je predsjednički sustav. Mislim da je to i za SDP i za samog Milanovića dugoročno veliki, veliki debakl. Dakle, ne samo na ovim izborima, nego i po njihove buduće ambicije, da će se odraziti to i na njihove buduće ambicije, zapravo jer su hrvatski birači sada rekli jedno zvučno, jedno veliko ne njima i njihovim sumanutim teorijama i vizijama i naravno kršenjima Ustava i zakona. Objektivno Možemo je napravilo veliki rezultat. Neočekivani rezultat. Rezultat kojeg se zapravo treba pribojavati, ja bih tako rekao. Obzirom na ideologiju njihovu. Pa
ja mislim da je to njihov maksimum, da oni ne treba se, osobno se ne pribojavam, ali nikad se naravno ne zna. Oni su, po mom mišljenju, odjetak ljevičarske političke agende i hrvatske i svjetske, europske, dakle. I njima je išao dio birača koji su frustrirani SDP-om, uz to još i impregnirani nekakvim prosjednim refleksom unutar sebe. Dakle, u Hrvatskoj možemo doći i površnom analizom do tih, do tog dojma. Mislim, postoje dva ključna biračka tijela. Jedno je domoljubno, jedno je ljevičarsko. To je predsjednik, prvi hrvatski predsjednik Tuđman davno definirao kao ima i 20-25%. Možda ima čak i 30%. I ne moraju biti nužno svi jugonostalgičari, ali su ljevičari ljevičarskih nekakvih nagubljuća. Dakle, jedno domoljubno, konzervativno tijelo koje je, kao što smo u početku ove emisije rekli, uvijek je negdje tu oko 2/3. Znate, jel? I ovo, do 1/3 ova lijeva politička opcija. Uvijek u svakom tom dijelu postoji jedan dio koji je nezadovoljan. Kao u desnom, što postoji dio nezadovoljan HDZ-om, Sanaderom ili ovim aktualnim Plenkovićem, pa se rađaju onda novi odjeci tih opcija. Tako i u ljevičarskom dijelu postoji. Ja mislim možemo s jedne strane izdanak frustriranih ljudi, frustriranih SDP-om, impregniranih i onom i potaknutih Soroševom političkom filozofijom otvorenog društva, nastalog na filozofiji Karla Popera, plus taj prosjedni refleks. Dakle, ali kad ih analizirate, kod svih njih u podlozi stoji ta jugoslavenska politička ljevičarska filozofija. Dakle, oni su neminovno, njihovo ishodište također u SDP-u i ovoj ljevici. Ja ne mislim da će oni zajedno sa SDP-om probijati neki veliki prag iznad 30, maksimalno 3. Moralo bi se dogoditi čudo. Velike frustracije i nezadovoljstva i neuspjesi konzervativnih političkih opcija, pa da hrvatski birači se okrenu u nešto većem objemu tamo. Tako da, njihov realni rejting će se možda moći vidjeti do godine na lokalnim izborima. Nema nikakve logike, dakle, oni koji su se iskompromitirali u Zagrebu i toliko tebi u pravu, ima mjesta čuđenja. Dakle, oni koji su se toliko ispromašivali i iskompromitirali u Zagrebu, sada odjednom nose 10 mandata u Hrvatski sabor. Ali mislim da je to maksimum i da su još oni u fazi plesa jednog ljeta. Kolega Dijanović, je li zapravo Zoran Milanović najveći gubitnik ovih izbora? Kad se pogleda cijela energija i kad se pogleda cijela frtutma koju je pokrenuo, rezultati zapravo pokazuju debakl. Da, apsolutno. Znači, ali to je posljedica njegovog kalkulanskog stava. Dakle, da je on dao ostavku, možda bi sve to imalo još neki danji pogon kao što je imalo u početku, jer to je po anketama su vidjeli diglo prvih dana nešto u SDP. Međutim, on je tu kalkulirao. Dakle, on i sam nije bio siguran u pobjedu u izborima i zato naravno ostao na čelu države i nije dao ostavku. E sad vidjet ćemo kako će se to odraziti naravno na njegove izglede na izborima za predsjednika, jer Hrvati su nam dosta ovako čudni. Sad su tu ovako odabrali, a tko zna, možda opet mogu izabrati Milanovića. Pa vidimo u ostalom u Zagrebu, znači ta vlast je potpuno nesposobna za rješavanje bilo kakvih infrastrukturnih ključnih problema. Dakle, taj grad propada, međutim, oni su ponovno ostvarili dobar rezultat u Zagrebu. Dakle, imate tu jednu tu ideološku skupinu koja je podupirena i jednu naivnost i, ne znam, političku nepismenost hrvatskog elektorata. Znači, mi za nama kao društvo dalje nedostaje elementarna politička kultura i pismenost, jer ovakve opcije sigurno ne bi bile izabrane u sabor nakon ovakvih rezultata. Tako da vidjet ćemo. U svakom slučaju SDP čak sam po sebi
se vratio kao druga politička opcija, ne treba zaboraviti da su oni bili treća opcija jer su se socijaldemokrati odvojili od njih, dakle za njih to i nije toliko loš rezultat, ali loš u smislu da nisu došli na vlast i da ta Milanovićova opcija jednostavno i ta njegov politički manevar nije uspio. Hrvatski narod je ipak dominantno, vidimo, za sve svoje mane i naivnosti i tako dalje, konzervativno, odnosno suverenistički orijentiran, no vidjet ćemo kakve će to biti kombinacije, jer Plenković je sada u dosta zeznutoj poziciji. Jer on je praktički, on je snimke koje su izašle nekoliko dana pred izbora rekao da nema nikako da se ne ide sa DP-om. No vidjet ćemo, možda i od toga ne bude ništa, možda će on morati odustati. Par riječi samo, evo profesor Hebrang. Samo bi još dodao Plenkoviću, a onda zbilja treba vam postati pa se. Premalo je eksploatiran njegov najveći grijeh u određivanju neradnog dana za izbore sredinom tjedna. O Milanoviću. Ispričavam se. Milanović je taj koji je odredio da izbori budu u neradni dan. U radni dan. Da, ali da taj dan da, naravno, mora biti neradni. Nema. Što znači proglasiti radni dan u neradni? To znači iz državne blagajne, koliko je spomenuo premijer Plenković, uzeti 350 ili 380 miliona eura. Koliki je prihod? PDV-a i svih ostalih. Ali to je samo mali dio štete. A šta je sa onom štetom koju imaju poslodavci, proizvođači, svi oni koji nisu plasirali svoje robe, koji nisu transportirali svoje robe, koji nisu svoje usluge mogli taj dan unovčiti? Dakle, neslučajne su štete zbog toga što je Milanović pretvorio radni dan u neradni da bi se obavili izbori i tomu neko mora jednog dana honorirati. Tomu se može honorirati jednom na nekim sljedećim izborima na koji će on izaći. Imamo još za kraj par riječi o Fokusu, Posavcu, IDS-u, dakle ove tri manje stranke koje su ipak uspjele. Čudi vas uspjeh Posavca, dva mandata Fokusa. Malo se zna o Fokusu, radi se o gradonačelniku Svete Nedelje, zar ne? Da. Pa evo, Sveta Nedelja je jedan, ja bih rekao, izolirani primjer u Hrvatskoj jednog grada koji stvarno ima fenomenalni uspjeh. Zahvaljujući prvom redu svom položaju, nalazi se do Zagreba, do najvećeg gospodarskog centra, i ljudi su znali to iskoristiti i napraviti čitav niz stvari koje treba takav grad imati. I tu je postao život vrlo ugodan, prihvatljiv. Imaju visoke primanja, imali su najmanje prireze, imaju kulturu života, imaju socijalne programe. Ali mislim da je sve skupa proisteklo iz njihovog položaja kojeg su znali iskoristiti. I to je naravno prednost političara. Da su oni negdje na periferiji, nažalost da ne kažem u nekakvim ruralnim krajevima Hrvatske, sigurno takvog uspjeha ne bi mogao imati njihov čelnik. Što se tiče gospodina Posavca iz sjevera Hrvatske, nažalost, to je dio Hrvatske koji je uvijek bio malo lijevije orijentiran. Zašto? Kako? To treba ići opet u povijest, na to nećemo se trošiti vrijeme, ali činjenica da se to na to i računalo. Pa i kod krojenja nekih izbornih jedinica se jedan dio te sjeverne Hrvatske pokušao prikloniti HDZ-ovim jedinicama i tako dalje. To je nekad dalo, nekad nije dalo rezultata. Zato ja uopće ne smatram da je to iznenađenje. Mislim da je to nešto što je normalno. Gospodin Posavec zapravo gubi sa SDP-om svoje političko tlo, jer sam za sebe ne znači ništa na državnoj razini, s njima bi značio, a to mu je izmaknuto voljom hrvatskih birača. Da. Kolega Marijačić, začudio vas je uspjeh Fokusa ili ne? Relativno malo se zna o toj priči iz Svete Nedelje. Zna se da ne žele ni pod koju cijenu sa HDZ-om. Njihov čelnik je to onako kategorički naglasio. U cijeloj priči je bio Ivanđelić, jedina stranka osim Posavca koja je uspjela od malih stranaka. Da. Pa uvijek na svakim izborima dogodi se nekoliko iznimnih slučajeva uspjeha individualaca kad je riječ o ljudima koji su u svom kraju, u svom gradu stekli određeni renome i onda ljudi tamošnji birači to honoriraju. Ja površno poznajem sve te slučajeve, dakle, gledao sam, slušao sam izjave gospodina Posavca da neće s HDZ-om, lijevo je orijentiran, što mi je logično za taj kraj. Slušao sam izjave IDS-ovaca, ali on kod njih taj uspjeh na parlamentarnim izborima nije ni slučajan, uvijek su tu negdje, jel? Dobro je da je gospodin Vanđelić
tu. Dakle, postoji na svakim izborima nekoliko tih pojedinačnih uzleta i bilo bi dobro za izbore, za političku demokraciju, za zrelost političkog života, da je znatno više takvih slučajeva zapravo i unutar stranke. Ovako, šta mi imamo zapravo? Ja sam siguran da će to ljudi, bez obzira što se ja u političkom pogledu ne slažem, snimani s gospodinom Posavcem, kako je osobđeno na ono što ispovije, kako kaže, kom je sklon, sa IDS-ovcima, ali mislim da će kvalitetnije doprinijeti životu nego neki drugi ljudi koji su ušli ne zahvaljujući svome imenu, nego zahvaljujući stranačkom amblemu i prisnoj vezi sa predsjednicima većih stranaka koji su ih stavili na visoko mjesto i zbog činjenice da su dopuštene prije izborne koalicije, ući će u Sabor. Kako je sad, ovi pobrojeni ljudi će sigurno biti kvalitetniji nego što je gospodin Krešo Beljak, nego što je gospođa Mrak Taritaš Anka, nego što je Veselko Gabričević. Oficir JNA u 7. izbornoj jedinici, mislim na 6. mjestu, mislim da je ušao. Dakle, čovjek koji proslavlja četnički ustanak u Srbu. On je član udruge Vedra u Splitu, o tome sam već negdje pričao. Dakle, udruge koja obilazi zajedno s Pupovcem, obilježava te njihove na komemoracijama kraj praznih jama njihove tobožnje žrtve. Dakle, uz ostalo proslavljaju četnički ustanak, odnosno pokoj Hrvata u Srbu. I taj čovjek, bivši oficir JNA, koji je doista i prešao svojedobno na hrvatsku stranu i ratovao za Hrvatsku, on je član te skupine i on je na listi u 7. izbornoj jedinici koju je nosio ministar Medved. Dakle, on će, šta Hrvati mogu očekivati od tog naroda ako on proslavlja pokoj Hrvata u Srbu? Dakle, je li on bolji zato što je HDZ od ovoga gospodina Posavca, zato što mi je HDZ sasvim sigurno nije. Da. Bilo je ono što je, to je sad tema izbornog zakona koji je katastrofalan. I već sam rekao u prošloj emisiji da sadašnji saziv ni prošli nisu izraz autentične volje hrvatskog naroda, zato što ljudi koji iza sebe nemaju ni članstvo, ni stranku de facto, kao što je gospodin Leljak, vi morate, vidjeli smo svi gospodina Puljka iz Splita kako je trčao kod Peđe Grbina da mu osigura mjesto, visoko mjesto na izbornoj listi za njegovu suprugu. I on je stavio na 4. mjesto i ona je sad ušla. Dakle, ljudi, ja ne znam točan, ali znam da je velik broj onih za koji nemaju nikakav demokratski legitimitet. Oni su ušli zato što su dobri sa predsjednikom stranke, pa ih je uvrstio na to mjesto. A ovi individualni slučaje uspjeha o kojima smo govorili, njima se ne može zamjeriti da nemaju demokratski legitimitet. Da. Da, kolega Dijanović, je li vas začudio uspjeh Posavca, ipak dva mandata i uspjeh Fokusa i Vanđelića koji su uspjeli ući u Sabor? Pa nije me začudio, jer Fokus je i u proteklom mandatu ušao u Sabor. Prvo je bio Davor Nađi, pa se onda vratio sam Zurovec u Sabor. Koliko sam ja vidio, Nađi je poručio da nema suradnje sa HDZ-om, no vidjet ćemo što o tome misli, naravno, Zurovec. Oni su osvojili zapravo, onda je to respektabilno, mislim da preko 45.000 glasova, ali su osvojili samo zapravo jedan mandat, dok recimo ta platforma Sjever imala možda nešto više od 25.000, a imala je dva mandata. U svakom slučaju, vi kad pogledate malo raspored po izbornim jedinicama i kad vidite recimo glasove SDP-a i Možemo, tome prilike broj glasova HDZ-a, no Dontova metoda, raspad izbornih jedinica, dobijete sasvim drugačiju konfiguraciju. Tako da recimo na europarlamentarnim izborima će biti sasvim drugačije miješanje karata, jer je tu cijela država jedna izborna jedinica.
U svakom slučaju mislim da poanta svega da ako se želi bilo kakva stabilnija vlast, HDZ mora ići sa Domovinskim pokretom, koji naravno ima svoje uvjete, i mislim da Domovinski pokret treba vrlo jasno i čvrsto i dosljedno insistirati na tim uvjetima i paziti da ih na neki način HDZ ne usisa. Jer znamo mnoge stranke koje su surađivale sa Plenkovićem i HDZ-om, od HSS-a, HSLS-a, HNS-a, danas praktički ne postoje osim u tragovima. Dakle, treba biti i vrlo se čvrsto postaviti, jer postoji ta opasnost da mi se nažalost ne bi isto dogodilo. Znači, vrlo čvrsto i vrlo odlučno insistirati na onome što je prethodno naznačeno kao uvjeti. To će biti naša zadnja tema razgovora, ali prije toga idemo naš jedan blok reklama, a onda ćemo špekulirati o tome o čemu pregovarati, što je realno za očekivati, koje točke su najvažnije i na čemu treba zapravo inzistirati. Reklame i evo nas natrag. Električne grijalice Centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091 232 4949. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine, nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja kada je ubijeno 11.000 Zagrepčana, a 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima te britanske prevare na Blajburgu, kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige. Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Evo nas natrag, molit ću režiju samo za telop hrvatskih povijesnih istina. Drugi dio, evo knjiga koja se pojavila i koja nije u ovoj reklami, ali evo par riječi ću reći o njoj, odnosno o jednoj tribini u nedjelju 21.4. u 8 sati. Kolega Marijač i ja smo u Šibeniku, Franjevački samostan na Šubičevcu, promocija knjige, dakle nedjelja 21.4. Šibenik u 20 sati. I evo nas sad na zadnjoj temi. Počet će pregovori. Mislim da je sad potrebno spustiti malo loptu na pod. Sasvim je jasno da ove podvale o tome da će doći do raskola u Domovinskom pokretu spadaju u ovoga podmetanja koja su potpuno bez predmeta, kao i ona priča da će oni ići s Milanovićem. To je isto bila podvala koja stigla s ljevice i nije imala nikakvo utemeljenje. Sad se govori o raskolu, ništa od tog raskola biti neće, nego se treba malo pomalo pripremati za razgovore i pregovore. Vidjeli smo izjavu Anušića koji je rekao na upit novinara što ćete sa uvjetom da SDSS ne bude u budućoj vladi. On je rekao to je tema pregovora, o njima će razgovarati predsjednici. Kasnije smo čuli zapravo izaslanstva za očekivati je da će nakon razgovora predsjednika biti formirani neki timovi ako se želi detaljnije o tome razgovarati. Sad moje pitanje za vas, Rojicu. Što je najvažnije u tim pregovorima? Dakle, izborni zakon se pokazuje kao katastrofalan. Srpske novosti i financiranje srpskih novosti, nadam se da će doći na dnevni red jer je to besramno. HTV na ovaj način sa ovom patetikom jugonostalgije koja curi iz ekrana iz dana u dan, kako na radiju, tako i na televiziji, po meni isto neodrživo. Jedan od velikih zahtjeva koje je DP postavio je obavezno ministarstvo useljeništva, ali tu treba formirati ljude koji će na tome raditi. Poljoprivreda kao možda najjača grana DP-a obzirom na Slavoniju i na centar Slavonije od kud dolaze.
suđenje ratnim zločincima, Berislav Živković koji je to dao ogroman doprinos sa Čipom zajedno u zadnjih par mjeseci, sve bi to trebalo biti na dnevnom redu. Po kojem redoslijedu po vama? Što je najvažnije uz ovo i još ko zna koliko stvari? A trebalo mi barem 5 sati na emisiju. Znam. Dakle, imam ogromno iskustvo u pregovorima jer sam u puno mandata bio u čelništvu HDZ-a i pregovarao sa pojedinim potencijalnim koalicijskim partnerima. I shvatio sam samo jednu stvar. Ne smije se metnuti previše toga na stol. Ako se metne previše toga na stol, onda se obično razvodni i ne bude nikakvih rezultata. Domovinski pokret mora shvatiti da je sada u drugoj situaciji nego što je bio do sada. Do sada je bio marginaliziran, do sada je oko njega bio jedan čvrsti, neprobojni krug cenzure napravljen. O svima se je pričalo, samo ne o njima. Zašto? Jer su ih se bojali. I opravdano su ih se bojali. Ali sad su oni preuzeli stvar u svoje ruke. I oni sad imaju odgovornost za Hrvatsku veliku. Dakle, ja mislim da bi Domovinski pokret, a ima dovoljno stručnjaka u njihovoj stranci, trebali odrediti ključnih 5 prioriteta. Zašto 5? Može i 6, može i 4. Zato da izbori uopće, odnosno pregovori imaju uopće nekog realnog izgleda da završe pozitivno. Od 5 ključnih predloga, ja bih rekao da je među prvima u ovom trenutku demografija. Nažalost, zadnja 2 mandata Plenkovićeva su taj prioritet doveli u prvi plan. On je inače bio važan, ali sad je toliko važan da je prevažan. I tu doista treba uzeti struku. Dakle, ministarstvo useljeništva pod broj 1. Apsolutno, ali da ga vode demografi, da ga vode ljudi koji... Šterci, ljudi koji o tome sve znaju. Ne? A imamo takvih stručnjaka, čitamo njihove intervjue. Čak je profesor Šterc bio jedno vreme, ako se ne varam, i savjetnik gospodinu Plenkoviću u početku njegovog mandata. Dakle, to su ljudi koji znadu. Onda, naravno, uz njih ide i ministar financija koji mora to sve ostvariti i realizirati. I to je, mislim, prvi prioritet. Drugi prioritet, po mojem skromnom iskustvu, je udaljiti nacionalne manjine od državnih odluka i državničkih odluka. To je abeceda. Jer ovako jedna mala interesna skupina vuče za sobom veliki većinski narod. I to mora biti apsolutno drugo. I mene veseli, u Domovinskom pokretu imaju tu ispravan stav. To je govorio i gospodin Penava i gospodin Radić i gospodin Čipe. I evo sad vidim da je gospodin Bartulica, jedan vrhunski političar, dao izjavu da nikako više novosti ne mogu biti financirane od hrvatske vlade. Kroz to je sve rekao. Dakle, to bi za mene bio drugi prioritet. Treći, nažalost, mećem ga na treće mjesto, mora biti prvi, je gospodarstvo. U Domovinskom pokretu ima predobrih gospodarstvenika, ali treba i one druge prikupiti, i gospodina Vanđelića i sve druge koji su svojim iskustvom dokazali da znaju šta znači stvarati, proizvoditi. Nažalost, u današnjoj lepezi političara imate uglavnom birokrate koji su cijeli svoj život išli iz kancelarije u kancelariju, koji se nisu oznojili radeći, niti su bili u stresu probuditi se u 2-3 sata u noći, aha, moram isplatiti plaće sutra, moram platiti poreze i doprinose, treba platiti repromaterijal. Znači, ljudi koji nikad nisu bili u realnom sektoru. Najteži dio mog života je bio onaj tamo još pod kraj Jugoslavije kad sam osnovao svoju prvu firmu, jer sam rekao hoću vidjeti da li mogu nešto proizvoditi. I onda sam shvatio šta to znači. I tu sam naučio iz ekonomije puno više nego na svim fakultetima. Fakulteti daju teoriju, ali praksa rađa stručnjaka, a Domovinski pokret ih ima. O poljoprivredi se već rekli, ona je sigurno najugroženija hrvatska grana i to mora biti isto sastavni dio pregovora. Četvrti... HTV, ojačavanje DORH-a u kontekstu suđenja, HTV... DORH i suđenje, to je samo mala kap u moru koje se zove pravosuđe. Pravosuđe mora biti jedna posebna tema. Prije svega, kriteriji izbora sudaca. Prije svega, kriteriji provođenja i brzine provođenja postupaka. To je nešto što nas gura, što nas koči. Pa to pravosuđe koči konačno i gospodarstvo sa tim sporim rješavanjem problema. Dakle, ne samo DORH, nego cijelo pravosuđe je četvrta tema. I sad, za 5. temu bih mogao nabrojiti još 20.
A to će u stvari Domovinskom pokretu i HDZ-u, neko oni kažu koji da. Kolega Marijačić, kako bi vi, šta je vaših top 5 u tim pregovorima koji će vjerojatno brzo krenuti? Dakle, nema tu puno filozofije, znate. Domovinski pokret ima prepoznatiju političku filozofiju. Zna se šta je govorio, zna se što je najviše kritizirao kod Plenkovića na vladi. I on ne smije odustati te svoje političke orijentacije. Dakle, ne smije popustiti nimalo, jer onda su pregovori besmisleni. Po mom mišljenju, ovo što dr. Hebrang govori, to je sve točno, ali bi ispalo da onda Plenković treba sva ministarska mjesta dati Domovinskom pokretu. To je naravno iluzorno. Ja mislim da Domovinski pokret treba inzistirati na 2-3 ključna ministarska mjesta. Prvo, Ministarstvo branitelja, s obzirom na sve što rade i koliko se zauzimaju za tu populaciju ovih godina, posebice gospodin Mlinarić i sve nepravde koje se tu događaju. Zatim, Ministarstvo kulture, sve laži i prevare od zadnjih slučaja Matanić, pa dalje ne treba sad pričati šta je sve se proizvodilo u tom gnijezdu. Jednostavno, ništa nije postignuto ni sa slučajem Matanić, ako se ne rastjera ta ekipa iz tog gnijezda, dakle. I općenito jedna ona, što smo zadnji put govorili, kulturološka kloaka iz koje izvire sve to politikansko antihrvatsko djelovanje. I treće, dakle, pored branitelja kulture, još bi insistirao da sam na njihovom mjestu na dobivanje resora MUP-a, jer tu se može bitno utjecati na ubrzanje procesuiranja ratnih zločina, a to je bolna tema. Dakle, to je jedna strašna cijena, ako bi Domovinski pokret u ostalom, to je i Most, mislim da je svoje dobro imao u koaliciji s Mostom dok nije bilo Plenkovića, da su upravo inzistirali i dobili na upravo te pozicije u vladi. I Most bi trebalo na tome inzistirati, inače nema nikakve koalicije bez toga. To je bolna cijena koju će Plenković morati platiti, ali on će morati platiti. Ako neće biti bolna cijena, onda nema od te koalicije ništa. Jer cilj koalicije nije svrha sama sebi, da postoji, da bude nekakav možda demokratski urez u toj vladi, nego je cilj da dođe do promjene ove politike koja je izazvala toliko frustracija i takvu jednu agoniju u Hrvatskoj. To je moj stav. Ja se nadam da neće pristati. Kolega Dijanović, imate li vi u ovom moru tema koje treba ispregovarati i koje treba promijeniti, nekih 3 ili 5 točaka koje vidite kao primarne, kao osnovne, kao bazne i temeljne? A mislim da je teško tu nešto dodati. Gospodin Hebrang i Maračić su sve rekli. Ja mislim da će se dosta toga lomiti na tome tko će biti praktički dio vlade. Jer znamo da je Domovinski pokret kroz cijelo vrijeme govorio da Pupovac ne može biti član vlade, odnosno da SDSS ne može biti član vlade, a s druge strane Plenković njih isticao, pa bila i Šimpraga u konačnici u Lisinskom, kao svoje ključne partnere. Mislim da je to prva točka na kojoj će se neke stvari lomiti, a to sa sobom veže i financiranje Novosti i četničke literature kao što je Krajina i tako dalje. Plenković mora shvatiti da ljudi u DP-u nisu nikakvi desničarski srbomrsci, nego jednostavno samo ne žele da se financiraju ovakve četničke svinjarije. Dakle, to je sigurno jedna od točaka gdje će se lomiti koplja, jer DP je to isticao kao jedna od ključnih tema, tu je Penava koji je iz Vukovara i tako dalje. Naravno, spomenuta je demografija, dakle, to je ključno strateško pitanje hrvatske budućnosti, s time je povezano i pitanje povratka Hrvata iz inozemstva i naravno pitanje migracija, da umjesto zamjene stanovništva idemo prema tome da se Hrvati koji su potjerani zadnjih godina vrate iz Hrvatske, naravno i oni iz starijih generacija, naravno ništa nema ni bez gospodarstva, poljoprivrede, suprotstavlja nekim tim zelenom fundamentalističkim politikama i po meni jedan suverenistički odnos u odnosu prema Briselu i općenito
prema međunarodnim organizacijama. Dakle, vi morate imati neki svoj stav u međunarodnim odnosima, jer netko je rekao, ako sebe učinite crva, onda se ne možete tužiti što vas gaze. Dakle, Hrvatska mora puno snažnije istupati u međunarodnim odnosima i mora gledati svoje interese. Dakle, nitko umjesto nas neće bolje odlučivati o našim interesima i naravno o našim problemima. Da, evo, došli smo do kraja emisije. Drago mi da smo izanalizirali ono što predstoji. Pretpostavljam da ti pregovori u sljedećih par dana će vjerojatno krenuti. Ne treba očekivati da će biti gotovi za 5 dana. Obično ti pregovori se razvuku mjesec dana, možda čak i mjesec i pol. Vidjet ćemo kako će se Milanović tu ponašati i koliko će podmetati nogu, a nema sumnje da neku dobrohotnost od njega nije realno za očekivati u danima koji slijede u pregovorima. Hvala vam lijepo na analizi. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste prvu našu analizu nakon izbora. Idući tjedan će već puno stvari biti puno jasnijih. Ono što je najvažnije, Hrvatska je pokazala svoje pravo, domoljubno, demokršćansko, konzervativno lice. Dala je priliku i HDZ-u i DP-u da preurede Hrvatsku i mislim da smo napokon zaplovili u pravom smjeru. Mi se vidimo drugi tjedan, a do onda moje poštovanje.